Prije svega želio bih se zahvaliti Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije kao i Europskoj komisiji koje vrlo rano su prepoznali upravo probleme o kojima vi postavljate pitanje. Naime, treba podsjetiti da je Republika Hrvatska najmlađa članica Europske unije. Ušli smo u Uniju pred otprilike, evo, točno sada 5 godina, ali nemojmo zaboraviti da je Hrvatska u Europsku uniju u tom trenutku unijela, evo, kao što sad volimo spominjati, 1244 otoka, otočića i hridi, ali i oko 130 tisuća građana Republike Hrvatske otočana postali su građani Europske unije. Oni jednako tako su se našli u situaciji da sa, zajedno sa drugih 15 milijuna građana Europske unije koji žive na više od 2200 naseljenih otoka se suočavaju sa cijelim nizom deficita, odnosno udaljeni su od nekih razvojnih rješenja za razliku od svojih sugrađana na kopnu. Dugo vremena zapravo sama Europska unija nije imala osobitog interesa pa niti mogućnosti da pomogne tim svojim sugrađanima, međutim situacija se u proteklih nekoliko godina doista počela mijenjati. Evo, zahvaljujući informiranju međuskupine u Europskom parlamentu zaduženom isključivo za europske otoke, izglasana je i rezolucija Europskog parlamenta o posebnoj i specifičnoj situaciji sa europskim otocima. Evo, ja sam prošle godine sa dvoje svojih kolega iz Europskog parlamenta podnio amandman u sklopu borbe protiv klimatskih promjena proizvodnjom električne energije iz obnovljivih izvora energije, što je Europska komisija, moram priznati, prihvatila. Odobrila je početna 2 milijuna eura za formiranje tajništva, koje je i samo formirano pred 10 dana, što je zapravo dovelo do lančane reakcije. Ja vjerujem da ćemo ova 3 dana upravo vidjeti, ja bih rekao, jedan ključan iskorak, jer će predstavnici upravo one institucije u europskom sustavu koja odobrava sredstva za različite projekte prepoznati upravo tu potrebu naših otočana da prije svega osiguraju održivu energiju iz obnovljivih izvora kako bi zapravo svoje lokalne ekonomije mogle prilagoditi onome što je danas u Europskoj uniji izuzetno cijenjeno, a to je dekarbonizacija zapravo svih sektora proizvodnje i da ćemo naprosto imati prilike da u idućih godinu do maksimalno 2 godine vidimo i sasvim konkretne rezultate u načinima na koji će se električna energija proizvoditi u Hrvatskoj. Osobito raduje da je došlo do tog sinergetskog učinka ne samo različitih institucija u Hrvatskoj i u Europskoj uniji, nego je došlo zapravo do jedne vrste pomaka i na samom terenu. Ja sam doista uvjeren da će predstavnici opće uprave za energetiku prije svega su upoznati što je dobro napravljeno već ovoga trenutka na hrvatskim otocima, počevši od Krka i Cresa koje ćemo posjetiti kao i Unija i Paga. I u susretima sa predstavnicima lokalne samouprave, da će naprosto iz ovog radnog posjeta proizaći jedna dobra analitika koju će predstavnicima Europske komisije pomoći kao i novoformiranom tajništvu, da u idućih 2 godine na sasvim konkretan način preko odobrenih projekata zapravo pomognu stanovnicima ne samo hrvatskih, ali hrvatskih otoka da proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora zapravo konstituiraju kao temelj budućeg gospodarskog razvitka.